uskoro. Još da spomenemo feasibility study, to se vrlo često koristi, to zvuči jako ovako, studija izvodljivosti ili feasibility study. Kod velikih sustava to se plaća velike novce, to zvuči jako onako, kad bi ja bio tako veliki da znam to napraviti. Što je to? Ajmo napraviti sustav za, ne znam, navođenje slijepih osoba po cesti. Ok? I sad mi u idejnom rješenju, mi si to malo skiciramo, i sad ustanoviš da bi možda to mogu sa smartfonom napraviti. A jel možeš ili ne možeš? Jel ti treba GPS samostalni uređaj? Jel to možeš napraviti sa nekakvim Arduinom koji ćeš ti prepraviti? S čim možeš ili ne možeš? Feasibility study istraži to. I kaže, gle, s ovim ne možeš, s ovim možeš. E sad, ove dvije stvari, ovdje ti je cijena i performanse, ovdje je cijena i performanse. Znači, to je neka vrsta istraživanja o mogućnosti realizacije. Je li to uopće moguće i kako? I pod kojim uvjetima i koliko bi moglo koštati? Da bi ti mogao donijeti odluku kasnije. Znači, studija izvodljivosti istražuje mogućnosti, kriterije, recimo, to, imaš dvije, tri mogućnosti kako ćeš napraviti. Ili recimo gledaš, treba nam softver za upravljanje projektima. I sad imaš na tržištu pet komada. Koje ćeš uzeti? Idemo ih usporediti. Prije nego što uspoređeš, koji će ti biti kriterije? Imaš tri cure koje ti se sviđaju, s jednom bih htio hodat. Koju ćeš izabrati? Po kojem kriteriju ćeš ti to mjeriti? Stan biram. Trebam si odlučiti naći stan. Za iznajmit ili za kupit? Po kojim kriterijima ću ja to birat? Moraš ti tablicu napraviti. Koji su mi kriteriji u tablici? Je li mi važna buka, blizina tramvaja, vlaga, kat, lift, susjedi, cijena, opremljenost, statusni simbol, kvart u kojem se na... Šta mi je bitno? Škola ili blizu? Mislim. Koji su kriteriji? Vrednovanje, kredit, ono, ja mogu dignuti takav kredit ili ne mogu, kakvi su uvjeti, šta ja moram, kakvu plaću moram imati, koliko staža moram imati. E, u studiji izvodljivosti kad smo analizirali mogućnosti, definirali kriterije, da vrednujemo. Uzmemo mogućnosti i prema ovim kriterijima im dajemo bodove. Cap, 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 cap. I na kraju, znači, dobra studija izvodljivosti generira A, B, C, G, H mogućnosti, koliko god ih prepoznamo, i za sve njih daju plus, minus, plus, minus, plus, minus. I daje neke bodove, ono. 19, 55, 7, daje neke bodove. I na kraju, kad sve to pogledaš, onda ti kao autor studije izvodljivosti još daš i prijedlog. Ja svom investitoru predlažem to i to zbog tog i tog. On to ne mora prihvatiti. Ali ti moraš dati prijedlog. Ti nisi od potpune koristi investitoru ako ti dođeš i veliš, a vidite, možete i vodu i vino, plus, minus, pa vi izaberite. Moraš mu dati svoj prijedlog sa aspekta onog što meni kao korisniku treba. Ti se moraš uživjeti u moje potrebe. Ne? Ok.